Ali veselje u povodu Dana državnosti ne manjka. Čestitke čujem stižu. Čestitke stižu, čestitam Dan državnosti svim građanima Hrvatske u ime Hrvatskog kluba Hrvatskog kulturnog društva iz Oklanda Novog Zelanda. U vašem sastavu nalazi se i Hrvatska liga žena, pa vjerojatno i od njih stižu čestitke. Hrvatska liga žena, sigurno Hrvatska katolička misija, Hrvatski bowling club, Hrvatski nogometaši su ujedinjeni u čestitkama Hrvatskoj u povodu Dana državnosti. Rijetko imamo prigodu vas čuti, pa što se značajno dogodilo?